Što reći o knjižničaru Denisu, osim da je jedan od najboljih knjižničara koje sam upoznala. Upravo zbog toga sama sebe nekad u zadnje vrijeme sama sebe zapitam da li je bio bolje kao knjižničar i mentor u osnovnoj školi ili sada kao dragi prijatelj i kolega. A i samim tim ja sam svoj smjer upisala upravo zbog njega, to je zbog njegove inicijative i rada koje smo mi postigli i radili u osnovnoj školi. Od svih tih silnih natjecanja, izložbi, intervjua, ja sam jednostavno tu pronašla sebe i svoje zanimanje u budućnosti. Za knjižničara Denisa još mogu reći da je osoba koja ne prepoznaje svoje granice i ne zna koje su njegove granice, to jest možda zna, ali se ne obazire na njih. I što se tiče tih granica, mislim na granice rada i na granice uspjeha, on ide za onom poslovicom da uvijek može bolje i da nikad nije uspjeh u kraju, u čemu ga ja u potpunosti podržavam i smatram da ide u najboljem mogućem smjeru. Naš knjižničar daje nam veliku slobodu, a znači mi to zapravo prihvaćamo s velikom odgovornošću i tako nastaju kreativni radovi.